Da je Hypo banka sumnjivo poslovala u Hrvatskoj nije novost, ali da su razmjeri toliki, malo tko je vjerovao. Ovaj put sporan je kredit koji je banka dala jednoj tvrtki za završetak poslovnog kompleksa u blizini Svete Nedelje. Britanskoj tvrtki Helios Properties 2008. godine Hypo banka odobrila je kredit u iznosu od 84 milijuna eura. Za realizaciju građevinskog projekta kupljeno je čak oko 100.000 četvornih metara zemljišta. Međutim, kredit za izgradnju ovog logističkog centra Zagreb nikada nije vraćan. Ali nije bio ni osiguran, jer se Hypo banka kao jamstvo za kredit na ovu nekretninu nije ni pokušala uknjižiti. U tužbi koju posjedujemo, bivši predsjednik uprave banke Tilo Berlin i još trojica dužnosnika terete se za pronevjeru kojom je banci nanesena golema šteta. Ukupna šteta, uključujući kamate, iznosi 95 milijuna eura. Sporni kredit nije izdan u skladu s propisima banke jer nije poštovana procedura vezana za kreditne rizike. Pola kredita prebačeno je odmah u drugu banku kako bi Helios ondje pokrio svoj dug. 23,5 milijuna eura završava u banci Mankando LTD na Djevičanskim otocima, koja je dotada bila vlasnik poslovnog parka Zagreb. Novac podižu zagrebački partneri, ali Hypo banka nikada nije uspjela doznati njihova imena. Ovaj slučaj zorno pokazuje kako su Hypo banci godinama poslovala. Banka je izdavala nerazumne kredite iz kojih su potom preko Lihtenštajna i Djevičanskih otoka isplaćivani posrednici, najčešće lokalni političari ili sami direktori banke. Može se reći da je u Hrvatskoj sigurno ima barem 50 ovakvih slučajeva od Istre preko Zagreba, Zadra pa do Dubrovnika i Osijeka. Bivši šef uprave Hypo banke Berlin izjavljuje da nije ništa znao. Iako je na tom mjestu, to morao znati. Slučaj Helios najveća je sumnjiva transakcija banke, ali ne i jedina. Sud razmatra još 75 slučajeva koji su banci nanijeli štetu veću od 700 milijuna eura.